Grad Belišće financirao je restauraciju zgrade policijske postaje, a u buduće će podmirivati i sve troškove održavanja zgrade. Svi policijski službenici iz postaje u Valpovu sada su preselili u Belišće, gdje će nastaviti služiti stanovnicima Valpovštine. Dakako da je težnja svakog grada imati gradsko obilježje. Moram priznati da smo mi do nedavno bili grad, rekao bih, bez i jednog gradskog obilježja. Eto, zadovoljni smo što smo prošle godine počeli vraćati jedno po jedno, vratili smo prvo matičara, evo dobili smo odobrenje za javnog bilježnika koji isto sad treba uskoro početi raditi, dobili smo policijsku postaju, ali pred nama su još mnoge zadaće kad je u pitanju vraćanje svih tih gradskih obilježja. Budući da je nova postaja po površini više nego dvostruko veća od prošle, policijski će službenici u njoj moći bolje obavljati svoj posao, rekao je glavni ravnatelj policije Vlado Dominić. Istaknuo je i kako je suradnja policije i zajednice od presudne važnosti za uspostavljanje urednog društva. Pa normalno, imaju sad više prostora, nisu stisnuti u prostorijama. U Valpovo su bila 3-4 policajca u jednom prostoru, pogotovo što se tiče krim policije, sva podvojica su u jednoj prostoriji, tako da će biti kvalitetnije obrade i imat će više prostora. Gradonačelnik Burić također je napomenuo važnost zajednice, ali je dodao i kako cijelu Valpovštinu smatra istom mikroregijom, te kako sve što stvara korist Belišću stvara korist i Valpovu i Petrijevcima i svim ostalim mjestima u Valpovštini.